Evo nas natrag u studiju. Naša današnja gošća je Jasna Buheta, autorica knjige Odlasci. Jasna, dobro nam došli. Još bolje vas našla, dobar dan. Osim toga što ste autorica ove knjige, o kojoj ćemo nešto više kasnije pričati, recite nam nešto više o sebi. Pa evo, ja sam, kako ste rekli, Jasna Buheta. Trenutačno sam ravnateljica katoličke osnovne škole Josip Pavlišić u Rijeci. 33 godine sam u sustavu školstva, odnosno prosvjete. Bila sam u četverogodišnjim umjetničkim, strukovnim školama i na kraju sam eto ušla u osnovnoškolski sustav. Došla sam iz Sušačke gimnazije. 2019. godine bila ste dobitnica godišnje nagrade Grada Rijeke za humanitarni rad. Recite nam kako je došlo do toga. Pa, dakle, volonterstvom, različitim humanitarnim aktivnostima uistinu se bavim otkad znam za sebe. Ja uvijek kažem, to si jednostavno tako stvoren, razumiješ to davanje, to sebe dar je tako, jedan dar, ja bih rekla. Nekakvih 25 godina ukupno sam bila vanjski suradnik, novinar, speaker, voditelj, moderator u Caritasovom domu za majku i dijete žrtve obiteljskog nasilja u Rijeci, a onda sam od 2014. ušla u riječki hospicij Marija Krucifiksa Kozulić. 2018. godine dobili ste i medalju zahvalnosti Svetog Vida od strane nadbiskupa Ivana Devčića. Sva ta priznanja, nagrade, što su značili za vaš volonterski angažman? Pa ja sam nekako uvijek i u razredu svojim učenicima govorila, ako činiš dobro, ne očekuj pljeska. Tome nas je učio i Auguste Renoir. Jedino na taj način možeš biti ispunjen u svakom smislu. Ako ne očekuješ zahvalu i ako ne očekuješ pljesak. Međutim, naravno da nekakvo takvo priznanje godi. To je ljudski. Da, bila sam počašćena sigurno. Već smo spomenuli ovu knjigu Odlasci. Naime, činilo nam se prigodno razgovarati upravo o toj temi, budući da nam se bliži blagdan svih svetih. Recite nam, kako ste došli na ideju napisati jednu ovakvu knjigu s ovom tematikom? Pa, knjiga je zapravo jedan hibrid, rekla bih. To je život hospicija u nekakvoj cjelovitosti, rekla bih. Dakle, ja sam krajem 2013. je moja majka zapravo ušla u hospicij i te posljednje dane, zapravo preciznije posljednjih 10 dana je živjela tamo. Tako da sam ja to hramsko mjesto najprije doživjela s ovog aspekta i nakon toga sam ušla pomažući tim nekim svojim darom opet u pisanju, počela sam uređivati njihovu web stranicu i tako. I onda sam počela proučavati segmente života u hospiciju s različitih aspekata. Znači, i obitelji umirućih, i sami umirući, i naročito djelatnici. Oni su mi nekako bili u svemu tome po meni najbitniji i najznačajniji. Naš riječki hospicij, ako se ne varam, je prvi u našoj zemlji. I ovih dana su krenuli u neke radove. Pa nam recite malo više o tome, molim vas. Da, riječki hospicij kao takvo stacionarno mjesto za palijativnu skrb i umiruće je još uvijek jedini takav hospicij u Hrvatskoj. Postoje nekakvi palijativni odjeli, mreža je razrađena po Republici Hrvatskoj, hvala Bogu da je tako. Ali uistinu hospicij kao jedna cjelovita kuća, da je tako nazovem, ova je još uvijek jedina u Hrvatskoj. Točno, oni primaju, dakle, 14 kreveta su. Moram reći da postoji i lista čekanja, koliko god to zvuči čudno, možda i zastrašujuće, ali to je točno i uistinu se pokazalo da potreba za krevetima postoji. Tako da će kat iznad, koji je trenutno u rekonstrukciji, zapravo omogućiti primanje još 14 umirućih. Dakle, kapacitet će biti ukupno 28. Jasna, predstavite nam malo ovu knjigu. Knjiga je, kao što sam rekla, priča, dakle, hospicijska priča od ulaska pa do izlaska. Dakle, Odlasci se i zove zbog tog sadržaja o kojem govorim,
Ako mene pitate za nekakav doživljaj hospicija nakon par godina gdje zapravo gledam sve te ljude, mogu reći da se puno manje bojim smrti. Mogu reći da definitivno zaključujem da su početak i kraj vrlo slični, da me osobno početak kao i kraj kojem nazočim neizmjerno podsjeća na muku početka i na muku kraja. Na kraju bespomoćni krezubi, na početku bespomoćni krezubi. Na početku nikako bez pomoći, na kraju nikako bez pomoći. Na kraju izgledaju kao velika djeca, dolaze na svijet kao djeca. Dolaze iz mraka, odlaze u mrak. Traže toplinu, empatija je vrlo važna na tom mjestu. Ta nekakva filozofija drugosti je zapravo ključno mjesto. Apsolutno onaj tko te empatije i suosjećanja nema, zapravo ne može tamo raditi, definitivno. Vi ste upravo i razgovarali sa osobljem hospicija, to je zapisano i u ovoj knjizi. Recite nam nešto više o tome kako je njihov doživljaj svog posla. Pa oni to s jedne strane uistinu rade profesionalno, to je ono što je potrebito. Palijativna skrb je jedna od najsloženijih i najskupljih skrbi koji postoje. Ovdje bih zaista rekla da je jako važno da Riječki hospicij ima ugovor sa HZZO-om, tako da gotovo 70% zapravo financira država, ostalo su donacije grada, županije, pojedinih gradova, općina, naravno tu je osnivač čiji prostor i jest. Međutim, htjela sam samo reći da ta sinteza javnog i crkvenog ovdje uistinu sjajno funkcioniraju. I to je nekakav recept i neka formula općenito za bilo kakva mjesta tog tipa. Zaista smatram da to funkcionira na taj način. A pitanje je bilo vezano za osoblje. Dakle, kako za osoblje doživljava? Da, osoblje je ono što je mene osobno jako tu iznenađivalo, to je da je osoblje zapravo jako, to su mladi ljudi. To su stvarno mladi ljudi i često sam se nekako pitala postoji li strah od preslikavanja te stvarnosti. Međutim, dobro oni to slažu, oni to dobro slažu, jedan dio izrazito profesionalno obavljaju, a onda nakon toga nekako, ne mogu reći, ne možeš to baš odrezati, ali neka platforma osnaživanja i zajedništva tu postoji. Oni često se druže međusobno, oni često idu na izlete, putovanja. Moram reći da ravnateljica, sestra Danijela Orbanić, uistinu o tome vodi računa. Za potrebe knjige razgovarali ste i sa obiteljima umirućih, pa recite nam možda nešto više i o tome. Pa gledajte, obitelji su uglavnom uplašene, shrvane. Sad je COVID tu jednu komunikaciju zapravo zatvorio i to je ono što je po meni dosta teško. I ovako i onako je teško, ali ipak su te obitelji od 0 do 24 mogle biti sa umirućem u sobi. Međutim, sada to više nije moguće jer su, nažalost, epidemiološki uvjeti i nitko ne može ulaziti unutra. Tako da mislim da je time odlazak otežan i onima koji odlaze i onima koji prate taj odlazak. Kako ste vi osobno doživjeli ovaj proces pisanja, istraživanja, da tako kažem? Što je to značilo za vas osobno? Pa za mene je to ono, na početku imam u proslovu, kažem da Montaigne u jednom eseju kaže da umrijeti zapravo znači pripremati se i učiti o umiranju. Zaista mislim da sam puno naučila i shvatila da je to sve jedan krug, onako cesaričevski krug, da je i početak i kraj zapravo samo dio života i dio kruga. Osobno smatram da je to bio nekakav moj izrazito jak razvojni put. Ukoliko neko od naših gledatelja možda želi pročitati ovu knjigu, da li ju možemo negdje nabaviti, kupiti? Pa u hospiciju na njihovoj maloj porti uistinu može dobiti svatko tko god želi. Gospođo Jasna, hvala vam puno na odvojenom vremenu i gostovanju. Hvala vama, evo želim vam puno uspjeha, vidim da ste i vi na početku, tako da evo,
Pozdrav iz lijepog studija i svako dobro vam želim. Hvala lijepo. Molim.